Pacijent se neurokirurgu treba javiti kada osjeti bolove u leđima koji se recimo spuštaju u nogu i idu skroz do stopala, ili recimo kada ima bolove u vratu koji se šire u ruke. Ono što je dobra stvar je da kada se dolazi neurokirurgu, pacijent već ima i napravljen magnet lumbalne vratne kralježnice. To je recimo kad pričamo o kralježnici. Druge neke tegobe zbog kojih se neurokirurgu pacijent može javiti mogu se odnositi na samu glavu, znači nekakve problemi sa glavom gdje na magnetu se pronađu nekakvi procesi, patologije razne u glavi. I ono što je još nekakva treća kategorija kojom se u neurokirurgiji bavimo je zapravo periferna neurokirurgija, gdje pacijenti koji imaju probleme sa karpalnim kanalom u zapešću, jake bolove u području recimo lakta, mogu doći k nama i gdje im možemo pomoći. Ukoliko pacijent nije za operacijsko liječenje i ne idemo prema operaciji, znači onda je prvi korak sljedeći zapravo pregled fizijatra koji treba pogledati pacijenta, vidjeti kakva je njegova, kako bi rekao, situacija sa tim neurološkim problemima, mišićima, što treba ojačati, na kojim skupinama mišića treba raditi, onda on daje dalje smjernicu prema fizioterapeutu koji će sa pacijentom raditi to konzervativno liječenje. Moj smjer u tom konzervativnom je ono što sam rekao, znači mogućnost da pacijent ide na injekciju ESI gdje dajemo to je zahvat u lokalnoj anesteziji od svojih 10 minuta u kojoj pacijent dobije lijek direktno u kanal kralježnice i na taj način se smanjuje upala i smanjuje se bol koju izaziva problem. I još druga metoda liječenja boli je RFA, radiofrekventna ablacija, gdje zapravo idemo na male zglobove u kralježnici, to je dominantno za bolove u leđima, ali može se raditi i kad su boli prenozi, i pacijentima zapravo kroz isto tako jedan 15-minutni zahvat u lokalnoj anesteziji olakšavamo bolove i tegobe koje imaju. Dalje pacijente još šaljemo prema neurologu. Neurolog nam je važan kako bi sa pacijentom napravio pregled MNG, to je pregled u kojemu gledamo kakva je aktivnost živaca, znači koliko su ti živci stradali zbog neke patologije koja se nalazi u kralježnici, koja radi pritiske, i isto tako da se nadopuni i vidi još neurološki status. Također imamo liječnike ovdje koji se bave i liječenjem boli, tako da i oni su isto ti koji mogu raditi s pacijentom. Oni rade isto brojne metode od nekakvih oralnih lijekova koje pacijent dobiva do akupunkture i sličnih metoda. Znači, to je glavna ona razlika i prednost ovdje. Znači, ovdje pacijent kad dolazi, on dolazi na svoj termin koji traje nekakvih 15 do 20 minuta. Naravno, to ne znači da taj pregled ne može i dulje trajati, jer nekad je potrebno i dulje i to vrijeme će se za njega odvojiti i pacijent će biti kvalitetno pregledan. Znači, pregled započinjemo naravno sa razgovorom, to je najvažniji dio gdje moramo mi kao liječnik, to jest ja, čuti pacijenta što ga boli, što ga muči, kakve tegobe ima, koliko dugo traje i malo detaljnije popričati o tome. Nakon toga slijedi jedan neurološki pregled u kojemu zapravo pregledam pacijenta da vidim kakvi su problemi, kolika je razina već sada problema koje postoje. Zajednički zatim gledamo slike magneta, bio to magnet mozga, vratne, lumbalne, torakalne ili koje god dijela kralježnice. I naravno onda donosimo neke zaključke zapravo u kojem smjeru to liječenje treba ići. Što se tiče smjerova liječenja neurokirurškoga, imamo, pa najčešće bih ja rekao, dva smjera. Jedan smjer je konzervativno liječenje, to je liječenje u kojemu nije još uvijek sada potrebna operacija, nego postoji šansa da pacijent se izvuče, ajmo reći, bez operacije, znači kroz fizikalnu terapiju, šetnje, plivanje i nekakve takve stvari, uz naravno terapiju boli koju možemo napraviti da pacijentu olakšamo. Jer zašto ne bi pacijentu dali jednu injekciju koja se zove ESI ili učinili RFA kojim ćemo djelovati na bol, tako da njegova ta terapija i liječenje bude puno ugodnije i, kako bi rekli, da pacijent uživa dok je u tome, a ne da cijelo vrijeme dok radi i dalje osjeća bol, pa još bol, jer onda i motivacija se gubi jako u konzervativnom liječenju. Što se tiče operacijskog liječenja, operacijsko liječenje je naravno jedna metoda koja je jako važna i možemo reći da je to primarni posao nas neurokirurga, jer neurokirurg znači neko ko operira.
ali naravno nije nužno jedino. Što se tiče operacija, kralježnice, postoje brojne operacije, različiti tipova operacija. Ono čime se uvijek trudimo je da se najviše rade te minimalno invazivne operacije kralježnice iz razloga jer je to najpoštednije prema našim pacijentima. Znači, smisao cijele operacije minimalno invazivne je da se minimalno oštećuje okolno tkivo, što znači diramo samo ono što je nužno kako bi riješili patologiju koju naš pacijent ima i na taj način se ubrzava oporavak, skraćuje se vrijeme boravka u bolnici i pacijenti se puno brže vraćaju u normalan život. Radilo se to o ljudima koji idu na posao, o umirovljenicima ili možda čak i o profesionalnim sportašima kod kojih bi se usudio reći da im je i to najvažnije. Znate da njihove karijere kratko traju i ne smiju gubiti puno vremena. Što se tiče kralježnice, koja je zapravo najčešća patologija zbog koje pacijenti k nama dolaze, tu se razlikuje puno toga. Velik broj pacijenata vidimo koji su pustili dugo vremena da traju tegobe i mislili su proći će, ne treba ništa napraviti i onda k nama dolaze, ajmo reći, u 5 do 12, u trenutak kada već treba možda i prema operaciji juriti, a definitivno je opasno ako puste da im se nekakvi ozbiljniji neurološki ispadi događaju. Što su neurološki ispadi? To su trnci u nogama, slabljenje stopala, bilo kakvi problemi koji se javljaju sa kontrolom mokrenja ili kontrolom stolice. Znači to su sve nekakvi, ajmo reći, oni crveni alarmi koje kada se upale treba odmah požuriti i doći neurokirurgu da vidimo kako možemo to liječiti.